Dragi naši najmlađi i svi vi koji nas pratite, dobro nam došli u još jedno izdanje dječje emisije Mali svijet. Ostanite s nama i doznajte što smo vam sve ovoga puta pripremili. Ovoga se tjedna u srijedu u Teatru Naranča održao Dan otvorenih vrata. Tako su svi oni najmlađi imali priliku posjetiti voditelje dramskih skupina te doznati više informacije o dramskoj te pitati sve ono što ih zanima. O tome smo naravno razgovarali i s ekipom Narančastog kazališta, a više o samom radu dramskih skupina otkrio je i ravnatelj Teatra Naranča, Michael Mikolić. Dramski studio naš, dakle, već 11 godina od kad postoji Teatar Naranča, krenuo je sa radom. Želja nam je bila, kao što smo na početku htjeli vratiti Puli dječje kazalište, educirati publiku od malena, na odlaske u kazalište, stvarati naviku za odlazak na predstave. Tako nam je bila želja isto tako pokrenuti i jednu edukaciju mladih ljudi koji imaju želju, volju, talent baviti se kazalištem. Tako da, eto, već 11 godina uspješno na tom polju radimo i djelujemo. Protekle dvije godine su sa radom dramskog studija bile vrlo specifične, konstantna zatvaranja, otvaranja. Veseli nas što sada napokon ponovo možemo vratiti rad dramskog studija koji će biti redovit, gdje će se normalno po programu, po terminima, standardnima moći raditi. Rad je koncipiran tako da su tri dobne skupine, dakle niži razredi osnovne škole, dakle od prvog do četvrtog razreda, zatim viši razredi osnovne škole i grupa srednjoškolaca i studenata, ona gornja granica nije propisana, a donja granica je negdje otprilike kretanje u školu. Uvijek sve to ovisi o jednom miksu talenta i odgovornosti prema radu. Dakle, to je jedno bez drugoga ne ide. Vidio sam puno talentiranih ljudi koji nisu imali radne navike, koji nisu uspjeli u ovome svijetu. Isto tako sam vidio puno ljudi koji su možda sa manje talenta, radnim navikama nadvladali neke prepreke, a opet talent mora postojati jer bilo je onih koji su imali jako izražene radne navike, ali baš talent nije pokucao na njihovu adresu, dakle i tu isto nije bilo sreće. Tako da, to je jedan spoj, jedno bez drugoga ne ide, a ako se neko pokaže i sa mlađim godinama iznimno talentiran i ima razvijene radne navike, vrlo često kod nas prelazi u nekakvu stariju grupu u kojoj možda po godinama ne pripada, a to su neki polaznici koji su poslije vrlo često završili na akademiju i dobili diplomu i bave se profesionalno ovim poslom. Tako da neke od tih stvari se prepoznaju već od malena. Kažem, dakle, vrlo je to individualno. Naravno, tu su naši voditelji koji to procjenjuju. Roditelji uvijek procjenjuju malo drugačije jer su emotivno vezani, ali to je normalno i to tako ide. Međutim, eto, stvarno se trudimo da svako dijete ima svoj prilagođen program, odnosno da djeca ne stagniraju ukoliko su spremna možda i za ozbiljnije zadatke, dakle da ih se optereti nekim ozbiljnim zadacima i da se bave zadacima koji su njima izazov, jer djeca koja imaju radne navike, koje su talentirana, ako brzo savladavaju zadatke, postaje im dosadno, onda vrlo često postaju remetitelji skupine. Tako da onda ih treba opteretiti točno onim zadacima koji su mrvicu preteški za njih, kako bi ih ipak uz veliki trud mogli dostići, jer naravno ako im date i nešto što oni ne mogu nikako dohvatiti, onda to dovodi do problema, frustracija i gubi se interes. Dakle, uvijek je to jedno vaganje i jedna konstantna pažnja i prilagođavanje programa, pristup pa individualnim potrebama. Vrlo je zanimljivo sada se osvrnuti 11 godina unatrag kad su neki krenuli tek na dramsku i bili onako još mali školarci, predškolarci. Sada su u predstavama, uključeni su u rad dramskog studija, ali i u rad predstava Teatra Naranča i već su možda neki i članovi ovih najstarijih grupa. Pa jesu, da, i to nam je jako drago kada je neko tu dugi niz godina. Očito se osjećaju ovdje kao kod kuće, osjećaju se kao dio ekipe i to je iznimno važno. A ima i onih koji dođu, prođu, zadrže se neko kratko vrijeme, možda shvate da to nije za njih, možda pronađu neki drugi interes.
Tako da ja pozivam svakoga koji ima interesa i koga to možda zanima, a nije siguran da li je to za njega ili da li bi mu se to svidjelo, kod nas uvijek može doći, provesti par termina sa nama i onda odlučiti hoće li dalje dolaziti ili ne. Također se moramo osvrnuti na to da možda i ovi koji neće, kako si sad ispomenuo, koji neće se baviti time kroz život, ali isto tako došli su ovdje, zadržali se neki period i naučili vrijedne stvari koje će im pomoći u životu. Uvijek pričamo da gluma može, kako možda mnogi i ne misle tako, pomoći u svakodnevnici. Ma svakako, rad na glumi i glumačke vježbe su nešto što kod svih potiče i razvija situaciju javnog nastupa. E sad, svi smo mi često u životu izloženi nekakvim situacijama javnog nastupa u kojima se ne osjećamo ugodno. I to je nešto što kogod kaže drugačije, nije do kraja iskren. Dakle, i mi kojima je to posao i kojima je posao stajati pred 200, 300, 500, 700 ljudi, ne osjećamo se uvijek ugodno u situaciji izloženosti, u situaciji kada moramo pred nekim sada nešto reći, svi očekuju da mi nešto pametno kažemo. Dakle, međutim, postoji cijeli niz glumačkih vježbi koji nam u tome pomažu, kako savladati tremu, kako savladati poteškoće, eventualno teškog disanja u takvim trenucima, nekakve nelagode. Tako da sigurno da to pomaže i u drugim stvarima i stvara nekakve sigurnije ljude koji u svojim javnim istupima, u nastupima, u razredu možda kada treba čitati nekakve isječke iz čitanke kad učiteljica prozove ili na nekakvoj školskoj priredbi ili na danu škole nešto izgovoriti. Svakako da to pomaže, ha i u svakodnevnom životu kada treba pred grupom prijatelja stati nešto reći, čujte ljudi ovako, ovako. Tako da sve je to naravno jedan dobar trening i ne može škoditi nikome. Upravo to vole nekako isticati voditelji raznih udruga i sportskih čak aktivnosti. Što sve djeca dobivaju zapravo tim sportom? Možda se gluma tu često nekako stavlja u drugi plan jer se ne bave fizički možda nego se bave više tim javnim nastupom, ali zapravo svako ko se bavi glumom će potvrditi da to nije tako, da je to itekako i fizičko razvijanje djeteta ali i motoričkih sposobnosti koje znamo da su izuzetno važne u tom nekom razvoju. Pa, rad na dramskim studijima je vrlo često koncipiran u nekakvoj jednostavnoj mjeri onako kako su koncipirane i akademije na kojima se studira gluma. Dakle, a sama riječ akademija dolazi od riječi vježbalište, dakle, gdje su ljudi strogo i žestoko vježbali svoj duh, svoje tijelo, svoje govorne sposobnosti. Tako da, vrlo često, posebno mi koji smo bili na akademijama, kažemo da je to jedan vojni režim u kojem ne može svako opstati. Naprosto neko ne uspijeva popratiti ritam, ne uspijeva popratiti količinu zadataka, količinu vježbi koje treba napraviti između dva termina da bi se napredovalo, da bi se napredak vidio. Međutim, vraćamo se opet na ono na početak. Sve to vrlo individualno i vrlo često uspjeh svega toga ovisi o svakom polazniku, koliko ga to zanima i koliko će energije, snage, vremena, volje, radosti uložiti u to da bi napravio nekakav napredak. A svi mi koji radimo sa njima smo tu da im postavimo nekakve putokaze kako da oni na tom putu napreduju. Zapravo je to dan otvorenih vrata jer je samo jedan. Odlučili smo pred jedno 4-5 godina unazad organizirati jedno druženje sa svim potencijalnim budućim dramskim polaznicima jer smo shvatili da je lijepo svima upoznati nas i nama upoznati buduće polaznike i zapravo u tom danu mogu doznati sve informacije koje ih možda zanimaju. Da nije ono klasično SMS poruka, mail ili telefonski poziv, zapravo dođu ovdje, upoznaju svoje voditelje, upitaju sve ono što zanimaju, što klinci, što roditelji i onda onog trenutka kad krenu sa dramskom, već znaju neke od svojih kolega. Tako da nam se pokazalo jako uspješno zapravo ta formula da se dođu upoznat malo prije, jer eto, dođu i budu mirnije duše, su već nešto upoznali, nešto znaju. Nije ono prvi susret da im bude jako neugodno, pa nekako je sve olakšalo zapravo ovaj dan otvorenih vrata. Zapravo ovaj dan služi za tu neugodu i probijanje leda. Da nekako mi budemo ti klaunovi koji animiraju i zabavljaju u tom trenutku, zato što dođu svi sa nekim upitima, dobe odgovor i onda kao oni bi još malo se družili, ali neugodno mi ne znaju što će, kako će. I onda se mi malo podružimo s njima, zezamo, braću i sestre nagovaramo da se i oni upišu, neke pute uspješno, neke pute ne.
Ponavljam isto tako što sam već rekla za vašu televiziju, ako neko dođe i proba doći dva puta na našu dramsku i vidi da to nije za njega, možda nije trenutak, možda iduća godina ili godina nakon. Rekla sam već, imali smo primjera naših polaznika koji danas su jako dobri polaznici dramskog studija, koji jednostavno od prve nisu kliknuli sa trenutkom, sa njihovim životima. Mislim da su to, da se moraju sve kockice posložiti da bi se i dramska uključila. Mi ponavljamo, škole uvijek na prvom mjestu, nakon toga su možda neke obaveze koje su klincima draže, nekima vrhunske rezultate u sportu, neku u glazbi, mi sve to poštujemo i onda je tu još i ta dramska koja nekako trebala bi srušiti sve te barijere koje sport i glazba ne uspijevaju srušiti, a to je ta komunikacija ispred drugih. Tako da puno roditelja voli dovesti svoje klince upravo zbog tog razloga da budu slobodni, da budu ležerni u razgovoru, da nemaju tu tremu ili da nemaju blokade razgovora pred velikim skupinama ili pred drugim ljudima, i zato je dramska jako dobra. Ali ponavljam, nekako postoje već neke kockice koje su bitnije od nas. Mi smo ta zadnja kockica koja bi trebala biti gušti užitak i ko tako nas se mora shvatiti. Znači, ako dijete u tom trenutku se ne osjeti, ne želimo forsirati, imamo vremena, imamo godine, imamo sljedeće dramske, svake godine su upisi, tako da samo pomalo i naći ćete sigurno svoju kockicu. Primijetila sam ipak da i puno djece dolazi samo i odlučilo, samo će se upisati, bez obzira šta, možda nisu svi koji roditelji gure, nego odluče, ne, ja idem i to je to, i u principu niti ne dođu sa puno pitanja, nego već s odlukom da se upisuju, no dajte mi, ja ću se upisati, jel tako? Nažalost ih ima jako malo, to je nešto što meni bude jako drago kad me neko zove za informacije, jer ja sam nekako prvi dodir sa Teatrom Naranča kad su upisi u pitanju, zato što se kontaktira sa službenim brojem, to razgovara se sa mnom, i onda bude najčešće roditelji koji postavljaju pitanja. I onda mi bude ok, to je dijete od nekih 11, 12, 13, 14 godina. Ja mislim da bi to dijete moglo i samo zvati i pitati informacije. I kad se to desi, budem jako, jako sretna, budem jako ponosna isto u tom trenutku, mi dijete koje zna što želi. I bude jako lijepo kad to dijete dođe na dan otvorenih vrata i na dramsku, jer to su djeca koja jednostavno već znaju što žele, imaju taj određeni gard, što na sceni uvijek dobro dođe. Ja ću reći, ta mala bahatost u karakteru je dobra za nekog ko se želi baviti ovim poslom i ko želi biti na sceni. Jer ipak je tu, ipak su svjetlo pereno u tu osobu i mora voljeti biti u centru pažnje. Ako je neko slučajno i propustio današnji dan otvorenih vrata, do kad se može priključiti, upisati, postoji li mogućnosti za takve ili bilo pa prošla baba s kolačima? Ne, baba prolazi kod nas kolačima stalno, to jest nije baš stalno, ajde, nećemo pretjerivati. Znači, mi krećemo zadnji tjedan u 9. mjesecu, od ponedjeljka mogu doći i probati dva puta na dramsku, da li im to uopće paše, da li funkcioniraju, da li im se sviđa način na koji mi to radimo. Onog trenutka kad oni shvate da je to ono što žele, upisi su zapravo upisi kod takvi gdje se potpisuje ugovor od 1.10. Tako da cijeli 10. mjesec smo nekako fleksibilni, cijeli 10. mjesec svi zainteresirani još uvijek mogu doći, okušati se u cijelu toj priči i upisati. Tako da zapravo do kraja 10. mjeseca su upisi, a nakon već formiramo grupe i pomalo krećemo sa malo zbiljnim radom i na kraju krajeva kreće se već pomalo pripremati prezentacija za završetak školske godine. Upoznali smo i neke najmlađe koji se žele priključiti dramskoj skupini Teatru Naranča. Prvo mi se malo predstavi, reci mi kako se zoveš, koliko godina imaš i malo o sebi, šta bi mi htjela reći. Ja se zovem Greta Dujmenović, imam 11 godina, idem u osnovnu školu Vidikovac i volim glumiti, volim pričati i željela bi ići na tu na dramsku. Kako si ti saznala i shvatila da ti voliš glumiti? Jesi glumila negdje, si se time bavila? Pa prvo išla sam na recitatorsku i na zbor i voljela sam pjevati i pričati pred puno ljudi. I onda sam gledala da bi mogla ići na dramsku i onda sam vidjela da su upisi u Teatar Naranče, tako da sam se odlučila. A reci mi, si gledala kad njihove neke predstave ili nešto, ili znaš nešto o njima? Pa gledala sam predstave. Pratim ih na Instagramu isto i tako. I šta ti se čini ovako za sad? Tek si došla, kako ti se čini? Mislim da će mi se svidjeti i to je to. Reci mi, ili imaš neko očekivanje od dramske? Ono, šta ćeš naučiti, kakva će biti ekipa? Kako to zamišljaš malo onako u svojoj glavi? Pa mislim da ću naučiti jako dobro i možda da nekad postanem neka glumica ili nešto. Znači, voljela bi u budućnosti vidiš se onako kao glumica, baš zapravo za cijeli život da se baviš time? Pa možda, da.
A reci mi, kao ovako, rekla si puno sam glumila, pa volim doma glumiti. A šta glumiš onda, šta radiš, kako to glumiš? Pa, kao prvo, volim jako puno pričati, što sam već rekla, ali ne znam kako. Znači, nije te trema onako pred puno ljudi, nemaš taj osjećaj straha i treme? Ne. Znači, ti bi to fora? Da. Ti si onda rođena glumica? Pa da. Bravo. Ja sam Judita Bačac, idem trećice u Veli Vrh školu Pula. Mm-hmm. Sva moja obitelj ide u teatar na ranču, pa sam htjela i ja. I zelo mi zanimljivo glumiti. Mm-hmm. Kad kažeš cijela tvoja obitelj ide, dolazi gledat predstave ili svi glume? Glume. Glume? Da. Onda ćeš i ti malo postati dio te obitelji pa glumit. Da. Kužim. Dio narančaste obitelji. A reci mi, jesi ti kad gledala predstave teatra Naranča? Da. I? Šta ti se čini, imaš neku najdražu? Da, Snjeguljicu. A reci mi, šta ti očekuješ od dramske? Kako bi to moglo biti? Pa, ne znam baš sad. Malo stresno. Šta je stresno? Pa ne znam, ako pogriješiš. Pa šta nije fora, pogriješiš pa naučiš, jel tako? Da. Mora se malo i griješiti da se nešto nauči. Pa očekujem da puno radimo. Uh-huh. I da poslije toga uvijek nešto odglumimo i da učimo tekst i tako. Fora. A što misliš, će biti zabavno ili? Zabavno. A, super. Onda jedva čekaš, pretpostavljam. Da. Super. Hvala ti, Dita. Kao što smo već čuli, upisati se možete do kraja 10. mjeseca, a više informacija o radu dramskih skupina te kazalištu Teatru Naranča možete pronaći na njihovoj web stranici te na njihovim društvenim mrežama. Kvalitetni sustav predškolskog odgoja i obrazovanja jedan je od temelja pronalitetne politike i razvoja grada Umaga. Povodom nove pedagoške godine posjetili smo centralni vrtić Radost, otvoren 2017. godine, kapaciteta za 200 djece u 10 odgojnih skupina, po čemu je Umag vodeći grad u Hrvatskoj, te ovakvim pedagoškim standardima potvrđuje svoj status grada primjera i grada budućnosti u predškolskom odgoju i obrazovanju. Dječji vrtić i jaslice Duga Umag boravi u jednom centralnom i 6 područnih vrtića. Imamo 25 odgojno-obrazovnih skupina, od čega je 10 jasličkih skupina i 15 vrtićkih skupina. Evo, upravo se nalazimo sada ispred centralnog vrtića Radost. U njemu se nalaze kompletan stručni tim, znači imamo kompletan stručni tim, što uključuje pedagoga, psihologa, edukacijskog rehabilitatora, logopeda, medicinsku sestru, imamo kineziologa. Što znači da imamo i sportski program. Sportski program se odvija u ovom objektu i u područnom odjelu Duga koji imaju sportsku dvoranu. Upitali smo ravnateljicu na koje su sve prepreke nailazili za vrijeme pandemije koronavirusa. Mnogobrojne su aktivnosti koje provodimo u našim vrtićima. Nažalost, u protekle 2 godine malo smo zbog pandemije koronavirus bili uskraćeni za neke aktivnosti koje su bile podnormalno, recimo u vrtiću, kao što su recimo izlasci iz vrtića, posjeti domaćinstvima, suradnja sa ostalim ustanovama, posjeti kazalištama u Rijeci i u Puli. Evo, ova godina nam je napokon krenula bez mjera, mjera po pitanju koronavirusa, tako da se nadamo da ćemo se vratiti onom našem normalnom životu, veselimo se tome. A upravo je u tijeku prilagodba za jasličku skupinu koja uz prisustvo roditelja uz tek navršenu 1 godinu života provodi svoje prve dane u jaslicama. Koliko ste zadovoljni upisom ove godine? Pa možemo reći da smo zadovoljni obzirom da sva djeca koja su navršila godinu dana do 31.8. su uspjela ući i pronaći svoje mjesto u našoj ustanovi, što znači ove godine u vrtić je upisano novo upisane djece 76, a konačan broj, znači od onih prijašnjih godina, je 371 dijete upisano u dječji vrtić jaslice Duga Umag. Znači sva djeca koja su izišla, a stekla su normalno uvjete navršenih godinu dana do 31.8. i imaju urednu procijepljenost i sve ostalo što zakoni Republike Hrvatske propisuju, uspjeli su pronaći mjesto u našoj ustanovi. Umag je ujedno i prvi grad u Republici Hrvatskoj koji osigurava besplatne vrtiće. Podsjećamo da pravo na besplatni vrtić imaju građani sa prebivalištem na području grada Umaga.
U prvu školsku ustanovu u Labinu, matičnu školu Ivo Lola Ribar, krenulo 15 učenika. U područnoj školi Vinež bilo ih je 14, u katurama 19, a u vozilićima 8. S posebnim uzbuđenjem prvi su dan škole dočekali i učenici 5. razreda. Osobito oni koji su u matičnu školu došli iz područnih škola. Možemo biti zadovoljni, mi smo odnosno na prošlu godinu na relativno istim brojkama bi rekli, ali odnosno na zadnjih 5 godina imamo porast za 40 učenika, to je jedna lijepa priča, negdje oko 520 učenika na početku školske godine, negdje 57 prvašića se upisalo ove godine, to je dakle u razini nekakvih prosjeka od proteklih godina. Osnovna škola Ivo Lola Ribar prije 3 godine doživjela je potpunu energetsku obnovu, a ove godine na redu je kuhinja. Ove godine radimo u sklopu projekta Flaga Istočna Istra, obnovu školske kuhinje vezano za ribarstvo i korištenje i konzumaciju ribe u školskim kuhinjama. Taj projekt vrijedan preko 100.000 eura u našoj školi obuhvatio je građevinske radove, instalacije, cjelokupnu opremu za tu kuhinju koja nije dirana, bi rekli, 50 godina. Za učenike kojima je to potrebno osigurana su 4 pomoćnika u nastavi, a organiziran je i produženi boravak. Što se tiče produženog boravka, Labin je prije 16 godina krenuo sa prvim grupama, među prvima u Istarskoj županiji, sa 2 grupe, a danas smo došli u mojoj školi na 8 grupa, od toga jednu financira općina Kršan, a drugi 7 grupa financira grad Labin. Dakle, 2 su u matičnoj školi, 2 u područnoj školi Vinež, 3 su u ovoj školi, područnoj školi Kature. Znači, negdje 155 učenika i korisnici su grupe produženog boravka. Jedna lijepa priča za roditelje koji rade. U sklopu produženog boravka naravno imaju osiguran ručak koji trenutno plaćaju 15 kuna, nije bilo povećanja cijene ove godine. Cijena marende u školi također se nije mijenjala. Od 2006. godine iznosi 8 kuna, no ravnatelj ističe kako će se obzirom na okolnosti cijena ipak morati korigirati. Grad Vodnjan će i ove godine sufinancirati kupovinu radnih bilježnica i ostalog školskog pribora učenicima osnovnih škola. Prošle godine se utrošilo otprilike 170.000 kuna za sufinanciranje školskog pribora i radnog materijala. Ove godine planiramo otprilike utrošiti 220.000 kuna jer se povećalo to financiranje. Znamo koja su vremena i koliko to znači roditeljima. Naravno, povećali su se svi troškovi i morali smo se prilagoditi ovoj situaciji. Za učenike od 1. do 4. razreda sufinanciranje iznosi 300 kuna po učeniku, odnosno 40 eura, a za učenike viših razreda 500 kuna, odnosno 67 eura. Pravo na sufinanciranje bilježnica i pribora ostvaruju svi učenici koji imaju prebivalište na području grada Vodnjana, neovisno o tome koju školu pohađaju. Jako jednostavno ide ispunjavanje tog obrasca koji će oni dobiti od razrednika, gdje će napisati ime, prezime, školu, razred i naravno sve druge podatke od IBAN-a nadalje jer se isplaćuje preko tekućeg ili žiroračuna. To je jako bitno. Nakon toga razrednici skupljaju sve te obrasce i donesu nama u gradu. Evo, tako da nije ništa komplicirano, samo moramo pratiti svu tu proceduru. A osim radnih bilježnica i pribora, grad će sufinancirati i troškove školskih marendi. Uz male vijesti stigli smo do kraja još jedne dječje emisije Mali svijet. Ukoliko ste neku od naših prijašnjih emisija propustili, možete ih pogledati i na našem web portalu tvnova.hr. A do sljedeće nedjelje kada se ponovo družimo u isto vrijeme i na istom mjestu, šaljemo vam veliki pozdrav!